Pa slažem se sa Milanovićevim odnosom prema Bosni i Hercegovini, koji još uvijek u hrvatskoj javnosti mnogi, nažalost, ne razumiju. Ne razumiju da je hrvatski narod u Bosni i Hercegovini izložen majorizaciji, da ga se preglasava, da jednostavno koliko god mi imali ovakav ili onakav stav prema Miloradu Dodiku, a ja isto nemam dobar niti prema Republici Srpskoj, činjenica je da je, nažalost, jedini glas iz predsjedništva koji se može čuti u korist Hrvata, ne od navodno izabranog hrvatskog člana predsjedništva Komšića, nego upravo od Milorada Dodika. To Milanović razumije, ali to razumije jer mu je objašnjeno, jer je i on sa odgodom shvatio. Mnogi u hrvatskoj javnosti još uvijek nisu shvatili.